Mila Čuljak, riječka umjetnica. Dakle, večeras je premijera izvedbe, ovo je predstava za 7 izvođača i publiku, u produkciji Prostora Plus, na Zoom festivalu. Znači, ono što je nekako specifično bilo kroz ove 4 godine rada je, znači, da je postojala svojevrsna edukacija koja je nekako iznjedrila i zapravo educirala mnoge mlade i nadolazeće umjetnike ovdje u Rijeci. Kroz 4 godine smo kao mentori i svojevrsni koučevi zapravo radili sa ekipom na njihovim autorskim radovima, pokušavajući, znači, složiti nekakve i zajedničke večeri na kojima bi oni predstavili te radove. A ove godine odlučili smo pozvati iz Zagreba koautorsku inicijativu OUR, koji će sa nama raditi predstavu u kojoj smo u nekakvoj, ajmo reći, autentičnoj i pravoj scenskoj situaciji, gdje više nismo koučevi, mentori, a ovo su neki koji mi obučavamo, nego smo svi jednaki na sceni. Autorska inicijativa OUR iz Zagreba, zapravo njih smo se odlučili pozvati obzirom da su oni jedni od trenutno eminentnih umjetnika mlađe generacije u Hrvatskoj, i nekako smo to zamislili kao jedan kazališni team building, cijeli taj proces. Znači, materijal nije uspostavljen, on je uspostavljen kao takav, znači, da mi znamo uvijek što se događa, no međutim uvijek je nešto što će biti posebno, je to da imamo, znači, mogućnost i improvizacije, nekakvih asocijativnih igri koje zapravo nam je trenutak u pitanju, znači sada i ovdje, što nekako je, recimo, malo drugačiji pristup nego što smo inače do sada radili. Znači, uvijek nešto uvježbavati, onda je to tako, točno to, ne, u tom nekakvom smislu. Ovo je baš, eto, posebno, jer otvara tu nekakvu mogućnost da su izvođači, ono, prisutni sada i ovdje u tom kazalištu, koji je nekakav realni prostor i vrijeme koje se sada događa. Autorski tim, koautorska inicijativa OUR, su Selma Banić-Neumovski i Selma Banić, skladatelj Adam Semijalac, znači njihov stalni suradnik kao glazbenik, poznat, eto, kao Bebe na vole, možda ovdje riječkoj publici najviše. Izvođači i koautori su Mateja Pasarić, Ivana Kalc, Tanja Kalčić, Kate Foley, Jacques Valenta, Nives Soldičić i Mila Čuljak. Oblikovatelj svjetla je Alan Bukelić. Ova 3 Janeza su u stvari jedan klip iz Marka. Ova je njemačka Janac, te ovo su konkurencije. Ovo ovdje je mali K na plakatu. Ovo ovdje je veliki K na sceni. Ovdje je jedini K, ovdje. Ovo je umjetnično ovdje. Sandra Banić-Neumovski. Ono što je nas inače, dakle, umjetničku skupinu kroz koju ja radim, inače nas zanima, dakle, ona se sastoji od umjetnika različitih profila. Nas dvije smo koreografkinje, imamo suradnika koji je glazbenik i još jednu suradnicu koja je dizajnerica, koja ovaj puta nije s nama. I mi zapravo uvijek radimo po tom principu da polazimo od istih konceptualnih umjetničkih postavki. Svako ih kroz svoj medij realizira i predstava je negdje suodnos, sukob, preklapanje tih različitih konceptualnih rješenja kroz različite umjetničke medije. Ono što nas je zanimalo ovaj put u radu u predstavi su, dakle, Mila je spomenula taj kazališni team building, dakle, ideja kazališne grupe, izvedbene grupe, grupe ljudi, grupe umjetnika, najprije grupe koja, u kojoj svaki pojedinac preuzima odgovornost za vlastite postupke i za vlastito postojanje na sceni. Nekako nam se činilo da je današnje vrijeme i političko i socijalno to u kojoj se svi rješavaju odgovornosti, u kojoj je teško zaista uzeti odgovornost za svoja djela, a gdje ne postoji niko drugi iza koga se ti možeš zakloniti pritom. Evo, to nam je bila neka temeljna postavka i kazališna, i teorijsko kazališna, izvedbena, a i ljudska pretpostavka, da je grupa, dakle, skup pojedinaca u kojoj svako ima svoj glas, svoj jasan glas, ima hrabrosti izreći ga i preuzima odgovornost to iza svojih postupaka, a grupa je ta koja ga podržava ili propituje ili
izaziva u isto vrijeme? Pa predstavu smo zapravo dosta kratko radili, mislim ovako u grubo mogu reći mjesec i po dva mjeseca. Radili smo u biti u dvije faze, prva u lipnju i lipanji do polovice srpnja, a druga sad dva tjedna evo pred premijeru i večeras i premijera. Ne znam, nas uvijek isto zanimaju reakcije publike, u svim našim radovima ih je teško pretpostaviti. Nekad su one pozitivne, nekad je publika začuđena nekim izvedbenim rješenjima, vidjet ćemo.